Moje ime je Pavle. Ovo je emisija Drugačiji pogled. Moć je u vama. Dobar vam život, dragi moji. Evo nas u još jednoj epizodi emisije Drugačiji pogled. Današnja tema je šesti i posljednji ključ uspjeha, a to su znanja i vještine. Prvih pet ključeva uspjeha, vjera, znatiželja, pokušaj, ustrajnost i upornost, će nam neizbježno pružiti iskustvo i stvoriti šesti ključ uspjeha, znanja i vještine. Ovaj šesti ključ uspjeha je u stvari temelj i baza nas kao konačnog proizvoda. Što pod ovime podrazumijevam? Već sam u jednoj od prethodnih emisija pričao da je svaki čovjek trgovac na bilo kojem tržištu, pa tako i na tržištu rada. Proizvod koji svatko od nas prodaje su naša znanja, vještine, fizički napor i uloženo vrijeme. Taj proizvod možemo sažeti u jednu riječ i nazvati ga radom. Uzmimo za primjer postavljača pločica. Recimo da ste naručili majstora da vam promijeni pločice u kupatilu. On je u nekoliko dana razbio stare pločice i postavio nove koje ste kupili. Da bi to bio u mogućnosti, on je morao imati teoretsko znanje o razbijanju i ljepljenju pločica. Zatim, morao je imati vještinu rada da bi te nove pločice bile postavljene kako trebaju biti postavljene i u konačnici uložio je svoj fizički napor kroz određeno vrijeme. Svatko od nas funkcionira na isti način, bilo da radimo kod poslodavca ili smo privatnici. Mi prodajemo svoj rad koji uključuje, ponavljam, znanja, vještine, fizički napor i uloženo vrijeme, a sve to u zamjenu za novac. Iz ovakvog načina gledanja na rad je razvidno da osoba zarađuje novac tako da donosi određenu vrijednost na tržište. Većina ljudi koje poznam smatra da su im premale plaće. Do tog zaključka su došli uspoređujući svoju sa plaćama drugih ljudi, a posebno sa plaćama na istim radnim mjestima u Njemačkoj i drugim zemljama Europe. Ovdje bih napravio jednu digresiju o uspoređivanju prije nego li nastavim sa današnjom temom. Možda ste već čuli, a možda i ne, no velika većina životnih i trenera za samopomoć govori kako se ne treba uspoređivati s drugima. Do tog zaključka sam i ja bio došao kroz život. Shvatio sam da me uspoređivanje vodi do jednog od dva neželjena razmišljanja, a to su precjenjivanje sebe, uslijed čega postajem umišljen, te možda još i gore, podcjenjivanje, uslijed čega se osjećam manje vrijednim od drugih. Međutim, u svojem daljnjem istraživanju, a tražeći način prestanka uspoređivanja, došao sam do spoznaje da je ono neizbježno. To je podsvjesni program koji se nalazi u našim tvorničkim postavkama, da se tako izrazim. Uspoređivanje je dio ega i kao takvo je bitan element igre zvane život. Jedna grana psihologije također priča o tome i objašnjava da sebe upoznajemo uspoređujući se s drugima. Primjerice, kako bih znao da sam muškarac, a da se nisam usporedio sa ženama i muškarcima? Ili kako bih znao da sam visok, a da se nisam usporedio sa nižima i višima od sebe, odnosno sa prosjekom? Naša okolina i ljudi u njoj su nam poput koordinatnog sustava pomoću kojih sebe smještamo u prostor i vrijeme, odnosno pronalazimo svoje mjesto u društvu. Ovdje je bitno shvatiti još dvije stvari. Prvo je pitanje granice. Kao što je i većina stvari u životu u određenoj mjeri korisna, a u pretjeranoj mjeri štetna, uzmimo za primjer sol, tako vrijedi i za uspoređivanje. Precjenjivanje vodi do umišljenosti, a umišljena osoba prestaje raditi na sebi i misli da može sve smatrajući se boljom od drugih, sve dok ju život ne nauči suprotnom, kažemo dok ne udari glavom od zid. S druge strane, podcjenjivanje vodi osobu do kompleksa manje vrijednosti, gubitka vjere u sebe, neispunjavanja vlastitih potencijala i negativnih emocija. Uz to je moguć niz psihičkih poremećaja koje sa sobom nosi kompleks manje vrijednosti. U grubo bismo mogli reći da je dobro uspoređivanje ono koje nam koristi da bismo rasli i bili bolji, a loše je ono koje nas vodi ka negativnim emocijama. Granica između dobrog i lošeg uspoređivanja je poput granice između ambicioznosti i pohlepe. Tko može reći kada prestaje ambicioznost, a počinje pohlepa? Isto tako, stvarnu i točnu granicu između dobrog i lošeg uspoređivanja će odrediti svatko od nas za sebe po svojim osjećajima. Drugo je pitanje relativnosti.
Sve spoznaje do kojih smo došli uspoređujući se s drugima su relativne, ne apsolutne. Što to znači, dragi moji? Primjer sa spolom možda i nije najbolji jer ili smo muško ili smo žensko. Doduše, kod tjelesnih razlika je to apsolut, ali karakterno postoji nekakva društvena skala. Primjerice, muškije muškarce nazivamo mačoidima, a feminizirane muškarce nazivamo mekušcima. No visina je odličan primjer relativnosti uspoređivanja. Kada bih se uspoređivao samo sa košarkašima, osjećao bih se niskim. Suprotno bi bilo u slučaju uspoređivanja sa ljudima patuljastog rasta. Dakle, poanta je, apsolutno, iz perspektive svemira, iz perspektive stvarnosti, realnosti, ja nisam ni visok, ni nizak, nego to postajem tek uspoređujući se s drugima. Shvaćajući ovo, dolazimo do spoznaje da je rezultat uspoređivanja s drugima relativan, pa je tako relativna i visina naše plaće. Postoji još jedan program koji je u nama ugrađen, a to je program rasta. Sva bića u svemiru rastu i razvijaju se. Taj program, zajedno sa programom uspoređivanja, je odgovoran za to što se uvijek uspoređujemo sa boljim od sebe. Uvijek težimo ka rastu, ka boljem. Svoje plaće, materijalno stanje, standard života i ostalo uspoređujemo sa onima na zapadu Europe, a ne sa onima na istoku Balkana ili čak u Africi. Ili primjerice, svoju željenu doživljenu starost uspoređujemo sa ljudima koji su doživjeli 80, 90 ili 100 godina, a ne sa onima koji su umrli u 20-ima ili 30-ima. Sjećam se moje pokojne bake koja je doživjela 85 godina. Prilike godinu dana prije svoje smrti sam jednom prilikom došao k njoj, pa mi je ona po običaju pričala tko ima kakvu bolest u komšiluku i od njenih poznanika te tko je umro. Kaže mi ona, sin koji si čuo da je umro neki XY. Po imenu mi je bio nepoznat čovjek, pa joj kažem, majko, ne znam ko je to, koliko je imao godina? Kaže ona, 75. I doda, mlad čovjek. Majki, kako sam zvao baku, je čovjek bio mlad jer je 9 godina mlađi od nje. Ali osobi sa 20-ak godina su 70. godine života već duboka starost. Kao što sam rekao u prvom dijelu emisije, većina zaposlenih ljudi koje poznam misle da im je premala plaća, što proizlazi iz uspoređivanja sa većim plaćama i osobnih apetita za trošenje. Moguće je tražiti i dobiti od poslodavca veću plaću za isti rad, ali je često puta slučaj da si poslodavac ne može priuštiti veće troškove ili jednostavno ne želi. Što onda možemo napraviti da si povećamo plaću, dragi moji, a što ne uključuje odlazak u inozemstvo? Možemo obogatiti svoj proizvod i učiniti ga skupljim. To ćemo napraviti tako da povećamo jednu ili nekoliko od 4 sastavnice rada. Primjerice, na postojećoj razini znanja, vještina i fizičkog napora možemo raditi duže. Međutim, tu smo ograničeni vremenom jer teoretski možemo maksimalno raditi 24 sata dnevno. Čak i da fizički izdržimo, to je maksimum sati koje u jednom danu možemo raditi jer naredni sat već ide u sljedeći dan. Zatim, možemo uložiti veći fizički napor, tako da prebacujemo normu ili se jače koncentriramo na posao. Ali tu smo ograničeni granicama ljudske izdržljivosti. To može funkcionirati neko vrijeme, no s vremenom ćemo se iscrpiti i biti će nam potreban odmor. Dvije sastavnice rada koje možemo neograničeno povećavati su znanja i vještine. Kada sam upisivao srednju školu, sjećam se da je, čini mi se, u Požegi postojala mogućnost za upisivanje zanimanja bačvar. Već tada su inoksove bačve zauzele mjesto drvenim, te je potražnja za tim zanimanjima bila na smiraju. I sada zamislite tog čovjeka koji je završio za bačvara. Bez obzira na njegova znanja i sposobnosti u izradi bačava, njegov rad je bezvrijedan zato što ne postoji potražnja za njime. Kao i kod svakog drugog proizvoda, tako i kod rada postoji zakon ponude i potražnje koji određuje cijenu. Zašto je kilogram zlata skuplji od kilograma vode, iako bez zlata možemo, ali bez vode ne? Zato što zlata ima u daleko manjoj količini nego vode, zbog čega mu je ponuda kudi kamo manja, odnosno omjer između potražnje i ponude zlata je daleko veći od omjera potražnje i ponude vode. I što sad da radi naš nesretni bačvar? Ključna riječ je prekvalifikacija. On dakle može naučiti nove vještine za kojima postoji puno veća potražnja nego što je izrada bačava. Što je veća potražnja u odnosu na ponudu specifičnih znanja i vještina, to je veća njihova cijena.
A kao što sam već rekao, ne postoji ograničenje u broju stečenih vještina i količini naučenog znanja. Što znači da nemamo ograničenja u obogaćivanju našeg rada, a time i količini novca koji možemo zaraditi. No zašto onda ljudi ne zarađuju više? Zašto je samo u teoriji točno ovo što sam vam malo prije ispričao, a u praksi vidimo drugačije? Zato što postoji još jedno ograničenje, dragi moji. To je najveće ograničenje od svih, a zove se ljudski um. Najpoznatija plavuša 40. godina prošlog stoljeća, Marilyn Monroe, izjavila: "Nebo nije granica, vaš um jest. Nitko drugi nas ne može više ograničavati od nas samih." To ograničavanje započinje osobnom životnom filozofijom. Evo objasnit ću vam to na primjeru. Osim drugih poslova koje radim u sadašnjoj firmi, ja sam i referent zaštite na radu. Firma se bavi različitim djelatnostima, a među njima je i slatkovodno ribnjačarstvo. Pojavila se bila potreba da se na svakom ribnjaku osposobi po nekoliko ljudi za rad sa hidrauličkim dizalicama kako bi mogli raditi sa kamionskim kranom. Firma je snosila troškove obuke, a ljudi su samo trebali učiti. Bilo mi je nevjerojatno kada mi je voditelj jednog ribnjaka rekao da ne može nikoga naći za obuku. Kaže: "Pavo, nitko ne želi." To bih još i razumio da se radi o ljudima koji imaju godinu, dvije do mirovine. Pa hajde, ne žele dodatne napore nego u miru dočekati mirovinu. Ali ima tamo i mnogo mladih ljudi pred kojima su još godine i godine rada. Nisam mogao vjerovati da ne vide pruženu priliku. Sutra mogu ostati bez posla. I što će reći potencijalnom novom poslodavcu da su radili? Vukao sam mrežu sa ribom nije iskustvo od neke koristi u drugim nesrodnim djelatnostima. Međutim, kada bi na povlačenje mreže još dodali: "Radio sam sa kranom, imam položeno za rad sa hidrauličkim dizalicama", to bi značajno povećalo njihovu konkurentnost na tržištu rada. Povlačenje mreže je specifično za djelatnosti lova i proizvodnje ribe, ali rad sa hidrauličkim dizalicama je potreban u svakoj industriji koja koristi kranovi i dizalice. Što ih je sprječavalo da se jave za polaganje, je li strah od učenja ili odgovornost ili pak bojazan da će imati više posla, ne znam. No mogu reći da su imali pogrešnu životnu filozofiju. Samo još da naglasim, životna filozofija im nije pogrešna ako su oni zadovoljni svojim poslom i razinom plaće. No ako nisu zadovoljni, onda ih ovaj način razmišljanja neće dovesti do zadovoljstva. Za razliku od ovog slučaja, evo moje priče. Nekoliko mjeseci sam već radio u sadašnjoj firmi kada me pozvao direktor i upitao me hoću li voditi zaštitu na radu, s obzirom da je čovjek koji je to do tada radio odlazio u mirovinu. Iako vođenje zaštite na radu nema nikakve veze sa mojim dotadašnjim poslovima transporta, distribucije i vođenja brige o voznom parku, ja sam ponudu prihvatio, kao i još jedan kolega na drugom radnom mjestu kojem je to bilo ponuđeno. Prvo smo se školovali u jednoj ustanovi za obrazovanje odraslih te položili ispit za specijalistu zaštite na radu. A nakon toga smo se pripremali i položili ispite pri Ministarstvu rada za stručnjake zaštite na radu drugog stupnja. Oba uvjerenja se upisuju u e-radnu knjižicu, a firma je snosila sve troškove. Sada ću vam reći zašto sam pristao na to, odnosno kakav je dio moje životne filozofije vezan uz rad. Prije nego li sam se zaposlio u toj firmi, shvatio sam da svaki poslodavac plaća svojeg radnika na dva načina. Prvi je manje vrijedan jer je prolazan. To je novac koji se zaradi i potroši, dođe i ode. Drugi je način puno vrijedniji jer se akumulira. To su znanja, vještine i poznanstva koji se steknu kroz iskustvo. Njih vam nitko ne može uzeti. Dragi moji, imajte ovo na umu prilikom stvaranja svojih poslovnih kontakata ili kada vam se ukaže prilika za dodatno obrazovanje i proširivanje vašeg znanja na poslu. Evo još jedne priče koje nisam pridavao pozornost do prije godinu dana, a danas shvaćam da joj je poanta odlična. Imao sam nekih 22 ili 3 godine, a još sam studirao. Povremeno sam radio neke posliće, ali to je sve bilo ono što kažemo u fušu i vrlo neredovito. To su najčešće bili pomoćni poslovi u zidarstvu i drugi manualni radovi. Nisam imao stalan izvor prihoda, a moji skromni roditelji nisu mogli pratiti moju rastuću potrebu za novcem, pogotovo zato što su mi plaćali troškove studiranja. Nisam imao nikakvu vještinu koju bih mogao unaučiti osim lopatanja pod navodnicima i nošenja tereta od točke A do točke B, ili barem nisam znao da imam. Tada mi je sinula ideja da bih mogao konobariti. Mnogi mladi konobare, pa zašto ne bih mogao i ja? Uostalom,
Mnogi lokali često mijenjaju osoblje, pa gotovo stalno postoji potreba, nekakva potražnja za konobarima. Jedini problem je bio taj što nisam znao konobariti. Tada sam zamolio svojeg prijatelja, vlasnika lokala, da mi dozvoli raditi kod njega i ponudio mu to raditi besplatno. 2 od 5 potrebnih vještina za konobara sam imao, to su matematika i komunikacija. Preostalo mi je još naučiti nositi tacnu, kucati na kasu i raditi obračun. Nekoliko vikenda sam radio kao ispomoć drugom konobaru, a onda je taj konobar uzeo godišnji odmor kako bi organizirao i imao svatove. Cijeli tjedan sam samostalno radio jednu smjenu, a u subotu nakon prve smjene sam otišao konobariti u njegove svatove. Idući vikend sam ponovno radio u svatovima i tamo mi je prišla vlasnica jednog noćnog kluba upitavši me hoću li raditi za nju. Preko tjedna je lokal radio kao kafe bar sa po jednom konobaricom u smjeni, ali subotom je postajao noćni klub i za to je bila potrebna ekipa sa 4 konobara. U početku sam se nečkao jer sam znao da je to potpuno drugačiji režim rada. Velika gužva, nema stajanja, tacna je visoko u zraku i radi se do jutra. Nisam se osjećao spremnim za to, no ona me smirila riječima, ma hajde, nitko se nije rodio s time, naučit ćeš to brzo. Tako je i bilo. Nakon 3 ili 4 vikenda sam radio jednako brzo i dobro kao i ostali konobari. Bio sam čak prijavljen preko studentskog servisa i to je trajalo 2 godine. Posao mi je bio idealan. Preko tjedna sam imao vremena za fakultet, a subotom sam izlazio, s tim da novac nisam trošio nego ga zarađivao. Radeći samo subotama sam imao više od polovice minimalne mjesečne plaće stalno zaposlenih, što mi je bilo dovoljno u to vrijeme. Evo, dragi moji, ovaj primjer može preslikati svatko od vas u traženju posla. Ponudite svoj volonterski rad na mjesec dana ili eventualno za naknadu putnih troškova ako postoje. Poslodavac ne gubi ništa time da vas primi. Vi ćete s jedne strane imati prilike nešto naučiti, a s druge strane veća je šansa da vas poslodavac primi u radni odnos sada kada ste već počeli raditi, kada ste već tamo. Ovdje bih se posebno obratio mladim ljudima koji tek završavaju škole i fakultete i za koje se još uvijek skrbe roditelji. Nemojte odmah jurcati za zarađenom kunom jer to nije najvažnije. U tom periodu svojeg života, dok još niste pritisnuti kreditima, računima i stavljanjem kruha na stol, težite ka iskustvu. Iskustvo će vam donijeti znanja, vještine i poznanstva, a to će vam u životu donijeti puno kuna. Hvala vam na pozornosti, dragi moji. I vi možete imati uspješan život jer moć je u vama. Moje ime je Pavle. Ovo je emisija Drugačiji pogled. Moć je u vama.